na početku moram reći, ja ću malo krenuti u prošlost i prisjetiti se toga kako je izgledao Eko-Etno prije 6 godina. Mislim da ćemo se svi složiti, bilo je to nekoliko štandova u jednu ćošku, a danas bih rekao ovo je stvarno jedna manifestacija nečega što sigurno se može ponuditi sa našeg ruralnog prostora, sa našeg sela. Ali vjerujem da toga ne bi bilo, da nije bilo vas vrijednih županica i župana i ja vam se iskreno zahvaljujem jer ste maksimalno dali svoj trud da ovaj danas paviljon izgleda fantastično. Ali vas molim ovdje sve zajedno da stvarno još jednim sljetkom nagradimo našu Dijanu koja je ugradila sebe u ovaj projekat. Hvala ti, Dijana. Moram ovdje reći da je nama u ministarstvu, da ako ne samo na riječima, nego stvarno i na dijelu, ruralni prostor, razvoj seoskog prostora, ono što danas radimo i što gradimo. Zato nije samo formalno u nazivu našeg ministarstva danas ruralni razvoj, nego to pretačemo i u konkretne programe. Morate znati da je i ove godine za programe u ruralnom razvoju predviđeno skoro 500 miliona kuna i vjerujem da će oni biti uloženi ono što je najvažnije, u očuvanje tradicije, u očuvanje nacionalnog identiteta, u očuvanje našega sela. Želim ovdje još jedan čestitati svima vama koji ste danas izložili ovdje svoje proizvode. Proizvode poljoprivrede koji imaju posebnu dodanu vrijednost. To su proizvodi u koje je ugrađeno, ja bih rekao, puno više nego samo rad. A to su proizvodi s kojima možemo konkurirati u svijetu. Mi moramo biti svjesni da ne možemo konkurirati s onom konvencionalnom hranom jer mnogi su konkurentniji od nas. Ali ova hrana koja je proizvedena na našem selu može sigurno biti nešto što može biti naš brend, što možemo ponuditi preko turizma, ali možemo ponuditi i van naših granica. Iskreno vjerujem da ćemo i u budućnosti surađivati na način da svi zajedno brinemo o očuvanju naše tradicije, našega sela, da ulažemo u našu infrastrukturu na selu i da možemo reći naše selo se razvija i neće više ići trend da svi idu u grad, nego da ostaju na našem selu. S ovim riječima završavam svoj govor, proglašavam Eko-Etno otvorenim i hvala lijepo. Hvala lijepa.